Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4 oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja. Hajde, djeco, vrijeme je za priču o oblutku. Kako se zove priča, bako? Zove se Oblutak se više ne boji. To se dogodilo kada je Oblutak imao 3 godine. Gospodin Hinkić živio je u susjedstvu. Mnoga djeca govorila su da je u njegovoj jezivoj staroj kući duh. Kuća gospodina Hinkića svakako izgledala jezivo. Kao i gospodin Hinkić. Oblutak, što je bilo? Gospodin Hinkić jeziv je. Zašto tako govoriš? Gospodin Hinkić je jeziv. Gledaj, želi me uhvatiti. Nema ga, a osim toga poznajem gospodina Hinkića i vrlo je drag. O, Oblutak, to si ti. Siroti gospodin Hinkić rastužio se vidjevši da Oblutak bježi. Ne boj se. Gospodin Hinkić došao je reći da mu je žao što te preplašio. Zaista je drag. Ne sviđa mi se. Mislim da ga se bojiš samo zato što ga ne poznaješ. Dobar dan, mogu li ući? Samo izvolite. Oblutak, gospodin Hinkić želi... Gdje si? Ma kamo je Oblutak nestao? Nemam pojma. Malo prije je bio ovdje. O, mislim da se igra skrivača. A ja volim tu igru. Evo nas, Oblutak. Bio ti spreman ili ne? Ma gdje bi mogao biti? Oblutak, juhu, gdje si? Gilbert, čuće nas. Oho, mislim da se Oblutak skriva dolje. Postaje sve toplije. Pitam se, je li možda ovdje? Ne vidim ga. Ne, nije ovdje. Provjerimo u drugoj sobi. Ostalo je još samo jedno mjesto kamo se mogao sakriti. Mislim da je sve toplije i toplije. Oblutak je sasvim zaboravio da se boji gospodina Hinkića. Aha! Pa, drago mi je da ste se sprijateljili. Želim se opet igrati. Veoma bih to volio, Oblutak. Sad ću se ja sakriti, a ti me traži. Sviđate vi se, gospodine Hinkić. Aha!